Veliki uspjeh stolnoteniskog kluba Cibalija, Gabriel Marjanović najbolji je kadet Hrvatske. Nakon što je grupu 1 kadetskog top 16 okončao kao treći s omjerom 5-2, briljantni nastup i dan kasnije, omjer 6-1 ispred Vite Milaka i Andreja Mrkića, što je značilo i naslov prvaka. Veliki poticaj za daljnji rad kako Gabrielu, tako i trenerima Tonki Markić i Davoru Lončaru. Još ranije zaslužuje pažnju izbornika kao mladi igrač čiji se rad i napredak prate. Vukovarske odbojkašice odradile su dvostruki program proteklog tjedna. Na rasporedu su bila dva kola ženske odbojkaške Super lige. U srijedu su na svom terenu dočekale sastav Splitskih brda i upisale pobjedu, uvjerljivo slavlje. Meč je završen nakon tri seta, bila je to šesta pobjeda u posljednjih sedam susreta. Prvi set je završio 25-19. U drugom je bilo nešto teže, 25-23, dok je treći bio još uvjerljiviji od prvog, 25-17 u korist domaćih igračica. Tijekom vikenda, točnije u subotu, pred odbojkašicama iz Vukovara bio je najteži zadatak, gostovanje kod Zagrebačke mladosti, prvoplasiranog sastava koji za prvenstveni poraz ne zna još od travnja 2021. godine. Odlično su krenule Vukovarke, dobile prvi izuzetno težak set, 28-30. Dobile su i drugi, bilo je 18-25, činilo se da mogu i do pobjede. Međutim, domaće igračice ubacuju brzinu više, uvjerljivo dobivaju treći set 25-11. Nešto manje uvjerljiv bio je četvrti 25-18, pa je odluka o pobjedniku stigla tek u petom. Ponovno bolje igračice mladosti 15-8. Izuzetno važna pobjeda zagrebačkog sastava koji je zadržao prvu poziciju ima 61 bod, odnosno jedan više od Marine Kaštela. Vukovarske odbojkašice sada su četvrti sastav lige s 39 bodova, dva više ima Dinamo, a četvrto mjesto je najmanje što će imati na kraju sezone, jer do kraja je preostalo još samo jedno kolo, na rasporedu već u srijedu. U Vukovar stiže Kaštela, šestoplasirana momčad ženske odbojkaške Super lige. Dinamo, dodajmo i to, dočekuje Split, posljednji sastav koji pokušava izbjeći doigravanje za ostanak u društvu najboljih.